onoga našeg posebnog, onoga pojedinačnog osobnog. Jer može li uopće, može li općenitost postati ili već postaje nadređena mjera svemu što jest vaše pojedinačno, svemu što jest vaše posebno, da zar to uopće ne prosvjećuje iz odnosa prema množini posebno, jer posebno, pa i ovdje, ono vaše baštinsko, a što li je nego upravo ono najvrijednije, duhovno, ono vaše nesvično duhovno, ono što jest samo u tvome glasu, pjevu i koraku, to vaše osobno postojano što ima svoj opstanak i egzistenciju, svoj bitak. Ali ovdje, u ovom vremenu, čini se da u glasnicama ukorijenjenim u vaša grla, a nasljedovanima od generacijama pribrajanih nizova genetskih osnova i kominskih, i zabrkanskih, i povika, i pjeva s kamena, polja, oranica, s planine i svartuše, čini se da takve vaše glasnice postaju sve spravnije, čuti, pamtiti i pronositi zakupe nekih drugih vjetrova iz onoga općega svijeta, iz raspoloženja nekih drugih kićenja i svadbi i tuđih radovanja i tugovanja i podičenja radosti i slamanja tugovanja. Ovdje nemoj olako mimoići ono zrelo pitanje. Ako iz svoga grla otima se pjesma, bježi i grabe, a iz jena tvojih zastiru i izvječuju ornamentiku s odjeća tvojih stara. Tu ustavi hodi pameti, vikni, krikni. Tko mi to hoće naseliti moje vidokruge, maštu, zamišljanje, moju moć predožava, slikovito predočavanje? Tko mi to postupno i razlogno u razumu preinačuje onaj moj, samo moj istinski nasljedovani živi svijet stoljeća i zamjenjuje ga ozvučenim sličicama iz svijeta tlapnje i pričina, pa mi moje vlastite iluzije kao stvarene grubo zamjenjuje s teoretskim iluzionizmom, s vladavinom njegovih pričina nad mojom imaginacijom koja tebe i nas čini posebnim, neponovljivim. Stoga, kada se strepnjom poručuje ne dajmo te pismo naša, onda se hoće doviknuti da netko grabi tu pismu našu i da netko pripomaže krabežu. Tko grabi? Tko pripomaže? One koji na mjesto njezino umeće svoju tvorevinu iz dalekih, dalekih krajeva. Tko pripomaže? Odgovara ova pučka pričica. U gustu šumu od nekuda se dokotrljala sjekira. Nasta muk među drvima. Mlada stabla zacvokotala i uzdrhtala u strahu. Stara stabla i pokra. Ne bojte se sjekire u vašoj šumi, sjekira ma kako oštra bila, bezopasna je, sve dok joj se neko drvo između vas ne ponudi postati njezina drvena ručka. Tako podučiše starija drva preplašenu šumu mladih stabala. Ej čovječe, probudi se iz tuđega sna i vrati se sebi dok još imaš kome ljubav stiži. Thank you.
pjevcima, svim skladateljima, svim izvođačima, jedan veliki, najveći pljesak.